da će tama prekriti zemlju, o tome svjedoči knjiga Otkrivenja. Ne znamo kako će se to dogoditi. Hoće li, na primjer, sunce, izvor svjetlosti, tek tako prestati sijati? Povremeno neki vjernici dobiju vizije u kojima im se, između ostalog, dade znati što će biti u budućnosti. Najčešće se ovakva saznanja dobiju iz ukazanja. Marija Đulija bila je stigmata i možda najveća mističarka u povijesti crkve. Rođena je 12. veljače 1850. godine u Bretanji, na zapadu Francuske. Bila je najstarija od petero djece, odgojili su je jednostavni dobri roditelji u onoj živoj vjeri po kojoj su Bretanjci bili poznati. Gospodin ju je obdario mnogim milostima u vrijeme njezine prve pričesti, milostima na koje je odgovarala sa sve većom pobožnošću. Ušla je u Franjevački treći red u svojim ranim dvadesetima da bi se tako mogla posvetiti u svijetu. Godine 1873. primila je od Boga najosobitiji mistični dar, stigme. Od 23. godine do svoje smrti, oko 60 godina kasnije, nosila je u svom tijelu rane našega gospodina vidljivije nego bilo kojih drugih stigmata u povijesti crkve. Uz pet rana svetih ruku, nogu i boka, Marija Đulija trpila je rane izazvane od trnove krune i križa na gospodinovoj glavi i ramenima, rane od njegova bičevanja, rane izazvane užetima kojima je bio vezan, kao i druge rane mistične naravi. Stoga je Marija Đulija živjela svoj život suotkupiteljske patnje, kao žrtvena duša, u maloj nastambi, u zaselku blizu Blejna. Tim je ona ispunila gospodinovu želju da dade zadovoljštinu za grijehe Francuske i svijeta. Bila je obdarena čestim viđanjima Isusa i Marije, kao i mnogim proročkim prosvjetljenjima. Istina nebeskih opomena, kojima je ona bila nebeski glasnik, opravdana je njezinom svojstvenom jednostavnošću i poštenjem, njezinom primjerenom poslušnošću svome duhovnom voditelju i biskupu i, naravno, ispunjenjem svega što je prorekla za svog dugoga života. Nepogrešivom točnošću prorekla je dva svjetska rata, izbor pape Svetog Pija X, različite progone crkve, kaznu i sudbinu otpale Francuske. No, dosta toga se još treba ispuniti. Njezina upozorenja za posljednja vremena trebaju čitati svi koji imaju uši. Marija Đulija je bila čudo za mnoge znanstvenike koji su je neprestano ispitivali. Poruga nevjernika i oholih, divljenje svog prijatelja biskupa Nanta te odanih krugova onih koji su posvetili svoj život širenu njezinih poruka nezahvalnome i nemarnom svijetu. Otišla je u svoju nebesku nagradu 4. ožujka 1941. godine. Više posljednjih godina svog života, kao slijepa, gluha, nijema i uzeta, živjela je čudesno samo od Presvetog sakramenta. Naš gospodine Mariji Đuliji 3. rujna 1925. dao vrlo jednostavan način kako spasiti tisuće grešnika svaki put kada primamo svetu pričest. Odmah nakon što se pričestimo, trebamo se odmoriti i 5 minuta meditirati o njemu i njegovom presvetom srcu, izgovarajući malu molitvu koju je uputio, a zatim u 5. minuti zamoliti za milost tisuća grešnika. Poslušajmo te riječi. Reci im da odmaraju 5 minuta na mom srcu koje kuca od ljubavi. Misli samo na mene ovom jednostavnom riječi. Hvala ti, ljubljeni moj, ti živiš u meni, ja živim u tebi. Vidjet ćeš slast koju ćeš okusiti i kako ćeš mi dati utjehu. Traži od mene u 5. minuti obraćenje 1000 grešnika. Biće to velika radost mom božanskom ocu za nebo.
Bit ću tu, u tebi, kao beskrajna dobrota, sjaj svih ljepota. Samo 5 minuta razmišljajući o meni i pitajući me u 5. minuti za spas duša. Moje božansko srce je preplavljeno radošću zbog ove molbe i ja ću je udovoljiti. Jedno od proroštva koje se treba obistiniti je i vrijeme mraka u trenutku pročišćenja crkve. Gospodin Marie Julie govori ovo. Kad u hladnoj noći zagrmi grom nad zemljom, bregovi će zadrhtati. Zatvorite vrata i prozore, ne gledajte van, jer će vaše oči ugledati najstrašniji od svih događaja, a kojima vaša znatiželja neće moći odoljeti. Sveti je bijes Boži. On će pročistiti zemlju za vas, malo stado, koje je ostalo vjerno. Skupite se na molitvu pred raspelom i zazovite zaštitnike vaših duša. Ono što ćete vidjeti i čuti bit će prevara pakla, koja vam neće moći škoditi. Zapalite blagoslovljene svijeće, molite krunicu, najoštriji mač naše majke. Sljedeće će noći strahote prestati. Nakon duge pomrčine, sunce će ponovo zasjeti sa svojim svjetlom i sa svojom toplinom.